Ministar uprave Ivan Malenica sastao se sa županom Zagrebačke županije Stjepanom Kožićem radi reformske mjere povjeravanja poslova državne uprave županijama. Prije svega želim reći da je to jedan nacionalni projekt koji ide s te razine. Mi ko županija, govorit ću to u ime Zagrebačke županije, mislimo da smo i do sad sve poslove koje smo dobili, da li su nam povjereni ili na neki drugi način, smo određivali vrlo kvalitetno, učinkovito, na način formalno pravno sasvim u redu. Ovom bi reformom oko 2000 državnih službenika za čije je plaće osigurano oko 350 milijuna kuna trebalo prijeći u županije. Županima je da sad internim aktom ustroje svoje odjele sukladno poslovima kojim se povjeravaju. Radi se o poslovima iz područja društvenih djelatnosti, gospodarstva, imovinsko-pravnih odnosa i poslova opće uprave. Dakle, župani internim aktom, odnosno županijske skupštine, ustrojavaju te poslove i organiziraju sustav maksimalno učinkovit. Na istu je temu ministar uprave održao radni sastanak i sa županom Krapinsko-zagorske županije Željkom Kolarom. I često mnoge stvari u Hrvatskoj nazivamo reformama, ali za ovo možemo reći da je, ako ne najveća reforma, a ja bih se usudio reći možda i najveća reforma, među tri najveće reforme koje je vlada napravila. Ministrovim riječima, oni koji bi najviše trebali osjetiti korist ovih promjena su, naravno, građani, u smislu lakšeg ostvarivanja prava. Stari se običaj njeguju kako ne bi bili zaboravljeni, a jedan od njih je i postavljanje klopotca u vinograd na blagdan Svetog Bartola. I udruga vinara i vinogradara Klet iz Lobora svoje vinograde od ptica odlučila zaštititi ovom starom napravom. Ta naša mašina, odnosno klopotec, danas će zaklopotati u vinogradu obitelji Hubak, što znači početak dozrijevanja grožđa, ptice počinju napadati naše trsje, a nadamo se da će naš klopotec obraniti taj vinograd, a i sve ostale vinograde od napada ptica. Mi u Loboru volimo očuvanje takvih starih tradicionalnih običaja. Kroz takve običaje mi obilježavamo razne kulturna događanja kako bi se ti običaji prenašali na naše mlađe i kako bi to ostalo i živjelo u Loboru. Svake se godine klopotec postavlja u jednom vinogradu, a ove godine domaćin bila obitelj Hubak. Mi imamo OPG, mi smo najveći na području općine Lobor, najveći vinogradari, imamo 10.000 čokota, negdje na 2 hektara, znači uzgajamo bijeli pinot, zeleni silvanac, rajnski rizling, imamo i muškata. Svaka ova sorta zahtjeva puno rada i truda, ali uz malo sreće i dobar klopotec, sav trud se na kraju i isplati. Vinogradarstvo je težak posao, ali ja ga radim s voljom, meni to ljubav, ja uživam u tome i kao i svaki drugi posao. Ja to volim. Samoborska publika imala je priliku čuti hvaljenog mladog flautista Marka Župana i izvedbe s njegova dva novo izdana albuma Wanderlust i Sehnsucht. Nosači zvuka nastali su u suradnji s pijanisticom Minkom Popović, koju je upoznao još na studiju. Suradnja sa pijanisticom Minkom Popović traje već sigurno 10 godina. Ona vam inače dolazi iz Srbije, živi u Salzburgu, tamo je studirala i tamo radi. Počeli je kod studija i onda nekako, znate, kad s nekim svirate prvi put pa ide, to je znak da je treba dalje i to raditi. Isto ovako, kako bi rekao, osobni, odnosno jako dobri prijatelji. Kako je Minka Popović bila spriječena nazočiti ovom događaju, nju je na klaviru zamijenio samoborski pijanist Krešimir Starčević. Sa Markom je nevjerojatan gušt svirat. On je tako fantastičan, ne samo flautist, nego jedan izuzetan muzičar koji ima široke poglede i veliko znanje o glazbi i onda to se čuje i u njegovoj svircima, ogroman ton, prekrasan, lijepi ton. I prošle godine sam pratio njegov seminar i evo sad sam zapravo glumio njegovu pijanisticu koja nažalost nije mogla doći. Tako da ove skladbe koje sam svirao s njim, jednu sam već svirao prije, a jednu smo sad naučili. Nije trebalo puno proba jer s njim je tako to sve nekako lijepo ide i teče, da jako sam uživao, stvarno onak istinski.
Najveći izazov s kojim su se susreli tijekom snimanja albuma bio je kako prenijeti nešto što je pisano za violinu na flautu, ali sudeći po krajnjem proizvodu, u tome su svakako uspjeli.